akademik Željko Reiner. Gospodine Reineru, Split je čini se vama presudan jer rekli ste moramo dobiti jedan od velika četiri grada. Ove izlazne ankete nisu baš povoljne kad je Split u pitanju. Pa, izlazne ankete su uvijek samo izlazne ankete i znate dobro da one imaju ugrađenu jednu grešku od nekoliko postotaka. U ovom času one kazuju da su gospodin Kerum i gospodin Opara podjednako. Otprilike, prema tome vidit ćemo kako će to izaći u stvarnim rezultatima, ali želim naglasiti činjenicu da bez obzira da su što su mediji razumljivo skoncentrirani na četiri najveća grada. Oni su najvažniji. I uglavnom se o tome govori. Nije, Hrvatska je najvažnija. Cijela Hrvatska je važna. A u Hrvatskoj se drugi krug izbora provodi u nizu županija. Mi očekujemo većinu dobiti od Vukovarsko-Srijemske do Dubrovačko-Neretljanske, Splitsko-Dalmatinske, Sisačko-Moslavačke, pa nadalje, a osim toga drugi krug izbora se provodi u oko 150 jedinica lokalne uprave i samouprave gdje također očekujemo većinu dobiti i time potvrditi zapravo svoju pobjedu, relativnu pobjedu u prvom krugu izbora. Samo kratko, gospodine Reiner, čekamo te neizvjesne rezultate, međutim znamo da nas čeka preslagivanje u ovom tjednu, imate li većinu, je li to HNS? Pa ja ću vam samo ponoviti ono što je rekao i predsjednik Plenković. O tome ćemo zapravo razgovarati tek nakon završenog drugog kruga lokalnih izbora.